ovu sjednicu u Sarajevu prati naš Boris Gagić. Borise, zbog čega ni ovaj put nije donesena odluka kojom bi se osigurala sredstva za održavanje općih izbora u Bosni i Hercegovini? Očito je da unutar Vijeća ministara među samim ministrima nema tog političkog dogovora kada govorimo i o osvajanju budžeta i o toj priči o finansiranju izbora. Iz Ministarstva financija Bosne i Hercegovine ranije su rekli kako rade na budžetu, kako će on brzo biti gotov i kako će biti upućen u proceduru, a ta procedura mogla bi potrajati. Kada ministri usvoje budžet za ovu godinu, on se potom šalje u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ako ga usvoji, vraća ga opet u ovu zgradu u parlament Bosne i Hercegovine. Potom se o njemu izjašnjavaju poslanici u predstavničkom domu, a potom i delegati u gornjem domu naroda Bosne i Hercegovine. Pošto bi ta procedura mogla potrajati, Centralna izborna komisija uputila je poseban zahtjev, opet, dakle, Vijeću ministara Bosne i Hercegovine za finansiranjem izbora u oktobru. Tražili su nekih 6 miliona eura iz budžetske rezerve. Međutim, vidjeli smo, dakle, ministri se o tome nisu izjašnjavali. Je o budžetu, odnosno o finansiranju izbora, razgovaralo se zato u drugoj zgradi u Sarajevu. Predsjednik Centralne izborne komisije Suad Arnautović sastao se sa ambasadorima zemalja članica Europske unije i sa šefom delegacije Europske unije u BiH Johanom Sattlerom, koji je bio izričito, on je zatražio i poručio je Vijeću ministara Bosne i Hercegovine da bez odlaganja mora donijeti odluku o finansiranju izbora u Bosni i Hercegovini za oktobar, dakle, ove godine. A Centralna izborna komisija već je najavila da bi početkom maja, dakle, 5 mjeseci prije održavanja izbora, ona će raspisati, dakle, te izbore i zbog toga je potrebno da se ova čitava procedura što prije ubrza. Dakle, kada govorimo o izborima u Bosni i Hercegovini, još je ova priča otvorena. Puno će tu biti još rasprave. S druge strane, dugo se čekalo i na tu priču o boravku i ulasku Ukrajinaca u Bosnu i Hercegovinu i tu je konačno postignut dogovor u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Ukrajinci koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu mogu lakše ući u zemlju, dakle, uz stare, dakle, lične karte ili pasoše za odrasle, a za djecu ispod 18 godina dovoljno je da pokažu rodni list i mogu ući u Bosnu i Hercegovinu iz tih humanitarnih razloga, boravite ovdje 6 mjeseci, ako je potrebno i duže zbog ruske agresije na Ukrajinu. Hvala ti lijepa, uživo iz Sarajeva, naš Boris Gagić.